Ako pitaš gdje sam sada, ne idem iz ovog grada, sve je moje ovdje ostalo. Ako pitaš kako mi je, da ti roknu samo dvije, sve bi ti se samo kazalo. Nikome se ne ponovilo, nikome se ne ponovilo. Dijete moje, dozvoli da ti ispričam priču i u njoj 1001 priču. Spojit ćemo ih nekako u jednu, u crticama, u slikama koje žive u mojoj glavi. Moje ime je Leila. Moje djetinjstvo je živjelo u ratu. Ja sam dijete Sarajeva. Zove mi da dođe, da mi pomogne ispričati ovu priču. Rat počinje zviždukom. Metka. Da li ga čuješ? Taj tupi zvuk. Jer ja ga čujem kao da sad zvizne brzinom svjetlosti pored mojih ušiju. I granate. Čujem jači zvižduk i odzvanjanje detonacije. Od udara. I sve se trese. Taman se smiri malo kad opet sve ječi. Bilo mi je 5,5 godina kada je počelo. Ne znaš baš puno šta se dešava i zašto se dešava, ali nešto je jako ružno i opasno. I samo znaš da moraš slušati starije oko sebe šta ti govori. Vode i struje nema. Po vodu idemo sa kanisterima do cisterni, koja dođe svako par dana kod zgrada i onda se staje u red da se naspu kanisteri. Čuvamo je kao blago, jer ne znamo kad će opet doći. I ja sam išla par puta sa mamom i rođacima. Htjela sam pomoći barem malo. Nosila sam mali kanister. Bio je tako težak. Iako sam ga nosila objema rukama, morala sam svako malo odmarati. Mama je nosila u obje ruke čak po 2, veliki i mali. Ljudi su znali povezivati kanapom, kajševima, više kanistera i nositi ih zajedno. Snalazilo se na različite načine. Nekako su znali kad dolazi voda i gađali su granatama. Poginulo je više osoba. Zato su cisterne počele dolaziti noću. Više nisam išla po vodu sa mamom. Ostavila bi me u stanu da čuvam braću. Tu su bili i moja rodica i rođak. Bili bismo zajedno dok bi naše mame otišle po vodu. Mrak noći i svjetlo svijeće koja puši crni dim, napravljena po ko zna koji put od prijašnjih svijeća, koji su se topile i pravile opet nove sa špagom. Mali brat je često plakao, tražio je mamu. I drugi brat bi isto zajedno sa njim ponekad. Razumljivo, bili su mali, ali za nas troje većih, neutješni dvojac uplakanih, bio baš izazov. Nosili smo ih, ljuljali na nogama, proizvodili razne zvukove na praznim kanisterima, učili ilahije, recitovali pjesmice, pričali, glumili šta nam je palo na pamet, kako bi vrijeme brže prošlo, dok mame ne dođu. Nekad nam baš i nije polazila za rukom, šta god da smo probali, tako da je vrijeme još sporije prolazilo. Ali bilo nam je lijepo zajedno. I plakali smo, i smijali se, igrali uloge malih snova. Dobili smo fenjer od nane i dede. Nekad se koristio na željeznicama. Naspije se petrolij u kutiju, zapali fitilj i gori. Dobar je, jer ne gasi se tako brzo kao svijeća. Išli smo u posjetu kod rođaka na vrh zgrade i nije se ugasio ni jednom. Svjetlio nam je put u mraku dok smo se penjali. Mama mi je dala da ga nosim, jer je ona vodila braću. Bila sam pažljiva da ne bih nešto pokvarila. Bio je to lijep osjećaj. 1425 crtica. Dana u kojima je moj grad bio okupiran. Ali sve ono što sam doživjela, dijete moje,
Naučilo me što znači život u inat smrti. U mom gradu bili smo svi jedno i zajedno. Mnogo nas, različitih, dijelilo je istu sudbinu, isti hljeb. 25 godina od prestanka rata, dijete moje, a slike su i dalje žive. Više žive nego ono što se juče desilo. I prije 25 godina fenjer je paljen zadnji put. Stajao je godinama na tavanu, ali nikad zaboravljen. Popravili smo ga, očistili, da ga opet upalimo. Za oca, za majku, za brata, za sestru, za tebe, za mene. Stoji nam na vidljivom mjestu u kući, da nas podsjeti kako je nekad bilo biti bez svjetla. Ali za tebe će goriti svake godine. Na rođendan moga grada ova će se svjetiljka paliti 6. aprila. Dok granate padaju i prašina se diže, dok sve tutnji i sve umire, ova svjetiljka će goriti da ti osvijetli put, da ti pokaže da nisi sam, sama. Znaj, nisi sam, sama. Dijete moje. Biće paljene sve dok postoji i jedno dijete koje rat slama. Vidim te, jel me čuješ? Čujem tvoj poziv. Svijetlim ti da pođeš, da ustaneš. Kreni svojim putem, ne padaj, jer ti ćeš jednom nastaviti ovu priču. I bit ćeš šarenija i bolja od moje. Redjet ćeš i ti svoje crtice, slike. Spremni smo za mir, ti i ja, dijete moje. Ti i ja ćemo ga izgraditi, zajedno sa drugom djecom rata. I nadam se da nećeš morati paliti svjetiljku za druge. Palit ćeš je za svjetliju budućnost, za bolje priče. Mir, blagoslov, ljubav, nada, srce za tebe. Što više mislim, sve manje shvatam, većina tuge u meni zjeva, sve teže rimama ja baratam, pune mi oči Sarajeva. Što više mislim, sve više slutim, nađite nekog drugog da pjeva, ovu ću pjesmu da odćutim, nema mi pjesme bez Sarajeva. I kada šuti Sarajevo pjeva, i kada žmiri svjetlucaju mu oči, suzama kiša u oluk se slijeva. Sarajevo će biti, sve drugo će proći. Sarajevo će biti, sve drugo će proći, sve će drugo proći. Zajedno smo rasli, grade, ja i ti, isto plavo nebo poklonilo nam stih. Ispod trebe vića sanjali smo sne, ko će brže rasti, ko će ljepši biti. Ti si bio velik, a rodio se ja, sigmena uz osmijeh slao si mi san. Dječak koji raste zavolio te tad, ostao je ovdje vezan za svoj grad. Bilo gdje da krenem, o tebi sanjam, putevi me svi tebi vode. Čekam s nekom čežnjom na svjetla tvoja, Sarajevo ljubavi moja.
Pjesme svoje imaš i ja ih pjevam, želim da ti kažem šta sanjam. Radosti su moje i sreća tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Sarajevo ljubavi moja. Vratite se sva djetinjstva iz kolijevke iščupana, kao zrali lete pisma rukom smrti napisana. Mi čekali smo dažd iz oblaka, proljeće donjeće me rastanka. Sarajevo, ti si česma, zaleđena nasred grudi, mjesto vode teče pjesma, što napaja srca ljudi. Rođen prije 500 ljeta, poput teška zlatna cvijeta, u večernji klonuo je hlad, nadvio se nad njim mjesec mlad. U večernji klonuo je hlad, nadvio se nad njim mjesec mlad, mjesec mlad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.